Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Lijepan pozdrav iz Pule pred početak prijateljske utakmice između mladih reprezentacija Hrvatske i Austrije. Čavlina na vratima, Jurčec, Smolčić i to Hrvoje, Mislav Matić i Roko Jureškin bit će posljednja linija. U sredini Bulat i Pršir, zatim desno Šego, lijevo Bijuka, Ljubičić i Roko Šimić prijetit će prema naprijed. Marin Vidolin, ovih dana vrlo popularni i poznat, sudit će današnji ogled. Njegovi pomoćnici bit će Luka Pajić i Marko Balen, dok je četvrti sudac današnjeg dvoboja Amel Dizdarević. Kod Austrijanaca na vratima Nikolas Polster, oni će igrati sa trojicom u posljednjoj liniji, odnosno petoricom, ovisi o kojoj je fazi riječ. Koller, Wirfeld i Bajdu će biti posljednja trojka, desno Falman, lijevo Krejker, u sredini Omić i Oswald, na stranama Kronberger i Zimmerman, dok će Noah Bischoff prijetiti prema naprijed. Evo i šanse sada za Hrvatsku. Ljubičić na 6 metara od gola. Prilika za ovo povesti rano u drugoj minuti. Još jednom kombinacija Ljubičić-Bijuk. Bijuk opet u solo prodoru. Ljubičić na 17 metara. Čeka ga Šego na desnoj strani. Šego može ići na centaršut. To i čini na prvu vratnicu, ali uspio je uhvatiti loptu Polster ispred Šimića. Ostaje 0:0. Jureškin fenomenalno prolazi, povratna lopta prema Ljubičiću. Evo još jedne povratne, Bulat na udarcu pokraj vrata. Evo sada i Austrije u pokušaju izvana, to će otići pokraj vrata, ali ćemo upisati. Sada smo u razmaku od 2 minute vidjeli i 2 udarca. Sada jedna pogreška i u našoj obrani. Ovaj udarac je obranio Čavlina i to je 28. minuta. To je minuta u kojoj smo vidjeli uvjerljivo najopasniju priliku na ovoj utakmici. Na prvu, ovo je prsima uspio čistiti Ljubičić. Tu Bijuk, nije uspio dobiti Bijuk duel, pa Oswald ubacuje, evo još jednog udarca glavom sada. I to je baš bio Wirfeld. Ostala je lopta u igri, nije podignuta zastavica, Ljubičić je primirio prsima, evo Šego izvana, točno u tijelo vratara Polstera. Ovdje će Čavlina ići sasvim sigurno na ispucavanje, jer boljeg rješenja nema, predao je loptu točno na prsa Oswalda, Oswald ide na udarac, Oswald pokraj vrata. U 40. smo minuti dvoboja. 40. minuti prvog poluvremena. Ovdje će Šimić pucati izvana. Šimić ponovno točno u vratara. Pascal Falman i 19. Bischoff. U igri su vezani vratara Sandal i Konde. Ljubičić na prvoj vratnici. Kakva šansa! 48. minuta. Ostaje ležati igrač Austrije na travnjaku. Evo novog udarca. Opet ide točno u vratara. Pod prekršajima, pod pritiscima, uspio opet izvući nekako dodavanje za Jureškina koji se sjurio kroz sredinu. Jureškin za Šimića, Šimić preko gola. Proigravanje za Bijuka, pa još jednom Ljubičić, ovdje čeka Bulat sa 20 metara, Bulat pod gredu je išao ovaj udarac, brani ovo Elias Šerf. Bulat za Jureškina, krasno Jureškin prsima, pa još jedan fenomenalan dribling, Jureškin u 16 metara, fenomenalno, 1:0 vodi Hrvatska. Bravo i Roko Jureškin, fenomenalan pogodak, dvije fenomenalne situacije, dva fenomenalna poteza i onda bomba nebranjiva za Šerfa za 1:0 Hrvatske. Bijuk i Ljubičić dominirali su prvih 20 minuta. Jureškin, krasno, ali fenomenalna obrana. Fenomenalna sad obrana Šerfa. Hrvoje Smolčić, Pršir. Fino,
Pršir izbacio svojeg čuvara, Pršir može ići na udarac, Pršir i ide na udarac i ovo je opet sjevnulo pokraj vrata. Ponovno treba pohvaliti Šerfa. Jureškin na prvu vratnicu, očistili su gosti, evo sada i volea izvana, to je od nekoga odbijeno u korner, da? pet, na svu sreću fotografiram statistiku, uvijek to znači da Austrija nije uputila niti jedan udarac u nastavku dvoboja, neka tako i ostane, iako su ovdje jako blizu i evo jednog opasnog iz okreta. Sada velika pogreška i tu je zasmetao u ključnom trenutku Pascal Estrada. Hrvatska će, čini se, bez poraza zaokončati ovu 2022. godinu. Još ćemo obilježiti ovaj udarac Manuela Polstera. Sada velika pogreška i evo prilike Austrijancima da zabiju gol i zabit će ga na isteku 92. minute. Šteta, eto. Pričali smo baš prije koju sekundu kako bi Hrvatska mogla pobjedom okončati 2022. godinu i onda jedna neopreznost. Pa bili smo dosta dobri, prvo vrijeme posebno. Živi na lopti, kombinatorni i kvalitetni u tome. Mislim da smo kontrolirali manje više ono glavno što se dešavalo na terenu. I drugo vrijeme se malo razvodnilo s obzirom na veliki broj zamjena, ali mislim da smo i tu zadržali jedan nivo ozbiljnosti i potrebne kvalitete da to kontroliramo. Na kraju mala nesmotrenost nas je koštala pobjede, ali sve u svemu kad proanaliziramo ove dvije utakmice, mislim da mogu biti zadovoljan. Dečki su stvarno odigrali dvije čvrste, ozbiljne utakmice i tu smo sigurno dosta toga vidjeli od nekih su bili prvi puta, pokazali su dosta zanimljivih stvari, tako da sve u svemu dobro je. Pa mislim da smo zaslužili pobjedu. Na kraju desila se ta greška, ali nema veze šta je tu je, ali mislim da smo trebali pobijediti ovu utakmicu. I sa golom sam zadovoljan, naravno prvijenac i to je to.